Zahvaljujući položaju uz autocestu A1 koja od Zagreba vodi prema atraktivnim morskim destinacijama, za Bosiljevo su čuli mnogi. Općina u sastavu Karlovačke županije, smještena između rijeka Kupe i Dobre, u svoja 43 naselja broji nešto više od 1000 stanovnika, a ponosi se netaknutom prirodom te vrijednim i radišnim ljudima. Lijep pozdrav poštovani pratitelji Đira, ja sam Ruža Orešković i u novoj epizodi Đira Bosiljevo u društvu načelnika Josipa Kasuna predstavit ću vam projekte i programe zaslužne za povećanje kvalitete života stanovnika tog lijepog kraja. Načelniče Kasun, kojim se poslovima bave vaši sumještani? Pa uglavnom zaposleni stanovnici općine Bosiljevo rade u susjednim gradovima, s obzirom da kod nas nije nešto razvijena industrija, izuzev određenog dijela obrtništva. Dakle, rade u Ogulinu, Dugoj Resi, Karlovcu i jedan dobar dio radi u susjednoj Sloveniji, što zapravo na neki način i pričinjava određene poteškoće u prihodovnoj strani općinskog proračuna, s obzirom da porezi iz plaća, odnosno porez na dohodak, ostaju sve u Republici Sloveniji. Prema nekim našim proračunima radi se o iznosu od između 100 i 120 tisuća eura. Kada govorimo o programima koje provodite s ciljem poboljšanja kvalitete života u vašoj općini, moramo spomenuti projekt Zaželi. O kakvom je projektu riječ? Projekt Zaželi provodimo već 4. fazu, dakle neku već 5. godinu i to je izuzetno kvalitetan program. Mi smo u tom programu, dakle kroz svih ove 4 faze zaposlili 10 žena koji na određeni način servisiraju 60 naših najpotrebitijih građana i kroz ovu period, dakle provođenja sve ove 4 faze projekta iskazao se izuzetno korisnim i mislim da će sa tim trebati nastaviti i nakon ovog 3-godišnjeg programa koji je trenutno u fazi realizacije. Možete se pohvaliti i realizacijom nekoliko većih infrastrukturnih projekata, od kojih se ističe adaptacija trga i općinske zgrade. Pa da, unatrag godinu, dvije znatna sredstva smo uložili upravo u objekat općinske zgrade koja je stara preko 100 godina, dakle sa novom fasadom, dakle sa uređenjem ovog trga, a u realizaciji upravo i ovaj objekat iza nas koji ćemo pretvoriti u kulturni centar, čime želimo upravo ovaj centar središnji općine izdignuti na jedan viši nivo. Redovito obnavljate i održavate lokalne prometnice. Mi imamo negdje oko 70 i nešto kilometara nerazvrstanih cesta. Sa zadovoljstvom moram konstatirati da svih 70 i nešto kilometara su asfaltirani. Mi svake godine ulažemo cirka negdje oko između 80 i 100 tisuća eura u obnovu, dakle i poboljšanje zapravo kvalitete tih postojećih asfaltiranih cesta i moram reći, s obzirom da mi imamo 43 naselja, da je to dosta zahtjevno za općinu, s obzirom da uglavnom imamo staračku populaciju koja živi u našim naseljima i dakle te prometnice doista moramo održavati u ispravnom stanju, da je mogućnost dolaska u ta naselja u svim uvjetima moguća. Niste zanemarili niti provedbu raznih socijalnih programa. Sufinanciramo svako novo rođeno dijete, dakle financiramo sa nekakvih 60% i troškove vrtića, nabavljamo u cijelosti, dakle radne bilježnice i pribor za sve naše osnovnoškolce, sufinanciramo, odnosno plaćamo u cijelosti i jednodnevne izlete naših osnovnoškolaca, poklone za Svetog Nikolu, za sve osnovnoškolce i polaznike vrtića, smještaj u učeničke domove u iznosu od 50% cijene koštanja i ono što želim posebno naglasiti, već nekoliko godina izdvajamo za naše studente koji redovno upiše godine 800 eura potpora. Možete li najaviti realizaciju nekih novih kapitalnih projekata? Investirali smo ove godine značajna sredstva u sportsko-rekreacijski centar u Kasunima sa kompletnom izmjenom nove ograde oko objekta, izgradnjom nove LED rasvjete
i proširenjem asfaltnih površina oko igrališta i izgradnjom malog nogometa. Evo, ove godine smo uspjeli staviti umjetnu travu, što je jedan od objekata u ovom širem području sa takvom podlogom. Ujedno smo u sklopu toga izgradili i dječje igralište, namjestili isto sa određenim sredstvima ministarstva, tako da je to sada jedan lijepi kompleks prilagođen i sportskim i kulturnom i zabavnim manifestacijama. Čini se kako u Bosiljevu ima nade i za stare i za mlade. Vjerujemo da ima nade kako ćete u epizodama koje slijede biti uz Đir Bosiljevo. Vidimo se uskoro s novim pričama iz ovog kraja.